vama, očevi, da budete u svemu primjer svoje djeci, a posebno u zalaganju za dobro cijele obitelji i da nađete vremena pomilovati nas i razveseliti. Sretan Božić vama, majke, da budete revne u odgajanju nas, djece, kako bi jednoga dana narasli u dobre ljude, na radost vama i cijelome rodu Hrvatskom. Sretan Božić vama, bake i djedovi, da imate razumijevanja s nama, koji smo često razigrani i nezahvalni za vašu ljubav i pažnju. Sretan Božić vama, bolesnici, starci i nemoćni, koji i ovaj Božić morate provesti u osami, pritisnuti bolima i nevoljama. Sretan Božić vama, mladi, koji ćete uskoro preuzeti kormilo budućnosti. Sretan Božić vama, dragi branitelji i čuvari reda, koji sada čuvate ovo božićno svjetlo, a posebno vama koji i u ovoj svetoj noći čuvate lijepu našu. Sretan Božić svima vama koji kroz čitavu godinu s nama zajedno slavite dolaza Gospodnji. Njemu se molite i u njemu sve ljude ljubite.